Svima dobrodošli u novi video. Danas snimim običan video. Da. Pa, inače, možda ćemo čak sutra, preksutra snimiti, kako se zove, 20 sata u sobi, ne znam kada, ali očekivajte da će se to objaviti mjesec, tjedan, kad god. I nadam se da snimim, pa snimim onako običan video. Inače, Samija odmijene Isuse, prekrajno kamera. Očekivajte moj gaming video. Ne znam kada. Treba mi ideja za snimanje. I obavezno pišite ideje za snimanje. Da. I ako želite, samo nemojte na primjer, nemojte ponašamo se ludo pred roditeljima, ništa s roditeljima, ovo je samo za naskara, pa nemojte ništa s roditeljima pisati. I ako dođe neki komentar što mi ne možemo raditi, da ne može biti, na primjer, 24 sata ne možete da idete spod. Ili 24 sata u jednoj boji, mislim, ja već jesam u jednoj boji. I ovo je najkraći video, samo da nam davate ideje, samo u ovom videu vam govorim, da mi davate ideje, na primjer, za snimanje. Ovaj video je o tome. I obavezno pišite da snimamo. I vidimo se u sljedećem videu, koji će biti nešto od vaših ideja. Nadam se da nas puno pratite i vidimo se u sljedećem videu.